Dobar večer, ovdje iz Lukavca. Mi se nalazimo ispred osnovne škole Lukavac grad, gdje je jutros maloljetnik pucao u nastavnika engleskog jezika. Prije nekih sat vremena završen je zvaničan očevid ovdje u školi. Pripadnici policije MUP-a Tuzlanskog kantona preselili su se i vrše pretres obiteljske kuće maloljetnog dječaka, odakle odveden otac u policijsku stanicu gdje će biti saslušan i ispitan. Njemu se stavljaju na teret dva kaznena djela, to je kazneno djelo zapuštanje ili zlostavljanje djeteta, kao i kazneno djelo neovlašteno držanje oružja. Istražitelji će obaviti kriminalističku obradu nakon što će otac djeteta biti predan u nadležnost tužiteljstva Tuzlanskog kantona. Mi smo ovdje od ranih jutarnjih sati, pratimo tijek događaja, a prilog o svemu vam donosi moja kolegica Mirela Bektić. 38-godišnji nastavnik osnovne škole Lukavac grad sada je van životne opasnosti. Reanimiran je dva puta. U našu ustanovu je dovežen 38-godišnji muškarac sa povredama vrata nanesenim od strane vatrenog oružja. Pacijent je odmah po prijemu našu ustanovu reanimiran. Obavljene su neophodne minimalne dijagnostičke procedure prije ulaska u operacionu salu i podvrgavanja hitnom operativnom zahvatu. Maloljetnik, koji ima nepunih 14 godina, osumnjičen je da je tokom dolaska u školu ispalio više hitaca iz pištolja u pravcu nastavnika, te mu zadao prostrijelnu ranu u vratu, a zatim odbacio oružje u blizini školskog objekta. Ubrzo nakon toga je zadržan u policijskoj stanici. Ono što tužilac mora je donijeti naredbu da se neće provoditi istraga kad govorimo o djetetu počiniocu krivičnog djela, međutim poduzimaju se ove druge radnje, a to je uz kontakte sa centrima za socijalni rad, medicinskim institucijama, oko smještaja ovog djeteta. Dijete koje je počinilo ovo djelo od drugog polugodišta više nije učenik ove škole, odnosno prebačeni u drugu školu kao rezultat disciplinske mjere. S obzirom na ovaj događaj, Ministarstvo obrazovanja i nauke donijelo je odluku da se sa današnjim danom završava nastavna godina u svim osnovnim i srednjim školama. Pa se postavlja pitanje kad svi dovedu do kraja, dakle, kad i MUP konstatuje, kad i Centar za socijalni rad konstatuje, šta je dalje? Dakle, mi nažalost u sistemu nemamo adekvatan odgovor šta dalje radi sa maloljetnicima koje evo i roditelji čuvaju, štite. Informacije o nabavci oružja i unošenja u školu će biti poznate nakon istrage, navode iz tužilaštva, ali postavlja se pitanje da li ovo moglo biti spriječeno. Kako saznajemo, riječ je o učeniku koji je promijenio više škola kao rezultat disciplinskih mjera, a informacije da je ranije upućena prijava protiv osumnjičenog nadležnim organima zbog prijetnji koje je upućivao, niko još zvanično ne potvrđuje. Mi moramo zaista sačekati da se prikupi sva relevantna materijalna dokumentacija, svi dokazni materijali, pa da onda možemo donositi bilo kakve zaključke. Nedugo nakon što smo objavili priču o vršnjačkom nasilju u istoj općini, uslijedio je i ovaj drugi slučaj, nažalost sa teškim ishodom, pa se postavlja pitanje zašto umjesto prevencije reakcije stižu kasno. Moramo se boriti na taj način da razvijamo ljubav, da razvijamo empatiju prema drugima, da niko nije neprijatelj nikome, da se razvija ako se može ovaj sistem vrijednosti koji se bazira na znanju, koji se bazira na poštovanju profesora, nastavnika i svim onim koji su predstavljaju taj sistem vrijednosti. Psiholozi i pedagozi iz kantonalnog društva će u narednim danima biti na raspolaganju svim roditeljima i učenicima kojima je neophodna psihološka pomoć. Rečeno je iz ministarstva, ali za javnost danas nisu pristali govoriti. Možda prevencija može čekati. I do sada je. Također, prema posljednjim informacija koje smo dobili sa Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, nastavnik engleskog jezika Nedim Umerović je stabilno, sada samostalno diše, skinut je s aparata i evo svi se nadaju da će njegovo stanje ići ka uspješnom liječenju. Također, danas su reagirale brojne institucije iz Federacije i cijele Bosne i Hercegovine, smatraju zapravo da se sistem, kada je cijeli sistem u ovaj slučaj treba uključiti, odnosno da se s djecom treba razgovarati i da se trebaju očito u škole donijeti preventivne mjere. Pogledajmo priču kolegice Nise Alibalić.
Federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak i direktor Federalne uprave policije Vahidin Munjić razgovarali su sa ministrom unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Hajrudinom Mehanovićem i komesarom Dževadom Kormanom povodom događaja u osnovnoj školi u Lukavcu. Od svih uprava policije kantonalnih ministarstava unutrašnjih poslova tražit će da pojačaju prisustvo policijskih službenika oko obrazovnih institucija te na mjestima okupljanja maloljetnika i tinejdžera. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, Nenad Nešić, kazao je da će tražiti adekvatnu reakciju sa svih nivoa vlasti. Očigledno da decenijsko stvaranje konflikata, sukoba, svađa na ovom prostoru je dalo ovakve rezultate. Vrijeme je da se ujedinimo zajedno i da zajednički preduzmemo mjere i korake kako bi preduprijedili ovakve situacije. Preduprijediti ovakve situacije, mišljenja je ministrica obrazovanja i nauke u Vladi Federacije Bosne i Hercegovine, Jasna Duraković, mogu se samo aktivnim uključivanjem u pripremu seta mjera i njihovoj primjeni već u narednoj školskoj godini. Potpuna promjena u kontekstu dakle, pedagoško-odgojnih metoda koje se provode u našim školama, koje su itekako zastarjele, čini mi se, dakle, nisu usklađene sa potrebama današnjeg modernog društva, nisu dovoljno senzibilizirane prema porodicama koje su disfunkcionalne, kojih je sve više i više, prema dakle, djeci koja trpe različite vidove diskriminacije, zbog koje i dolazi do nasilja ove vrste. Povodom napada na nastavnika u osnovnoj školi Lukavac oglasio se i savjet roditelja Tuzlanskog kantona. Kažu da činjenica da je maloljetnik pucao u nastavnika otvara brojna pitanja, ne samo iz oblasti sigurnosti, nego i u vezi sa socioemocionalnim razvojem djece, vještinama i autoritetom nastavnika, kao i međusektoralnoj saradnji u svrhu prevencije ovakvih događaja. Svako od nas nosi odgovornost i počnimo tako što će svako od nas pojedinačno razgovarati sa svojom školskom djecom o ovom slučaju. Saslušajmo djecu, pružimo im priliku. Naučimo ih da prepoznaju svoje emocije i da se s njima znaju nositi. Potrudimo se da čujemo njihove potrebe, prepoznamo strahove i nedoumice. Neka nam to bude svakodnevna praksa. Ne smijemo pustiti djecu da sama rješavaju probleme. Dužni smo im pomoći u tome. Iz društva pedagoga, psihologa Tuzlanskog kantona nisu htjeli komentarisati današnji događaj, kao ni iz pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona. Treba svakako reći da odmah nakon što se jutros tragedija ovdje dogodila, da je vlada Tuzlanskog kantona, svi ministri su bili odmah na mjestu događaja ovdje u osnovnoj školi Lukavac grad. Evo cijeli dan je tu i ministar MUP-a Tuzlanskog kantona, Hajrudin Mehanović. Gospodine Mehanoviću, hvala vam velika što ste odvojili svoje vrijeme za naš središnji informativni dnevnik. Kako ste vi ovo sve doživjeli? Za nas je jedan jako težak dan i ako ima išta dobro na kraju ovog dana, to su ove informacije sa UKC-a da je ranjeni nastavnik dobro i da su njegovi parametri stabilni i da idu u pravcu poboljšanja njegovog općeg stanja. Kako je moguće da je dječak od nepunih 14 godina imao oružje, unio ga u školu? Što znamo o tom oružju kojim je pucao? Većina informacija koje su relevantne za ovaj slučaj su već prikupljene na samom licu mjesta. Vi ste svjedočili da je policija jako brzo reagovala, da je stavila pod kontrolu izvršioca djela, obezbijedila mjesto izvršenja, pribavila sredstvo izvršenja i druge neophodne stvari. Već ste u svom prilogu naveli dakle, da su izvršeni pretresi o porodičnoj kući u kojoj je ova porodica živjela i sve je to dovelo do toga da mi imamo praktično slučaj koji je sa policijske tačke gledišta zaključen i sve ove aktivnosti su vršene zajedno sa postupajućim tužiocima, imajući u vidu dakle, da se radi ne o maloljetniku nego o djetetu koje je po zakonu, dakle mlađe je još uvijek od 14 godina i ono je praktično neodgovorno za svoje postupke, odnosno ne može biti krivično niti prekršajno gonjeno za sve ono što učini. Ovo je jedna teška, poražavajuća činjenica da živimo u društvu u kojem neko ko ima 14 godina dođe do naoružanja, isto unese u ovu školu koja je, da napomenem, dakle ova škola je jedna od rijetkih na Tuzlanskog kantona koja je imala angažovano obezbjeđenje koje evo nažalost od petka nije više u funkciji zato što je kraj školske godine. Sve su to neke okolnosti koje su doprinile da dođe do ovoga nesretnog slučaja, žalosnog slučaja, ali ovdje odgovornost je na onima koji su bili dužni da se brinu o djetetu, jer ako dijete nije odgovoran za svoje postupke, onda neko drugi mora biti odgovoran za njegov postupak.
U tom smislu i ova akcija vezana za privođenje na razgovor njegovog staratelja, odnosno oca od ovog djeteta koji je zadržan u policijskim prostorijama, a u daljem postupanju će odlučiti nadležni tužioci. Možete li nama samo reći, evo, to nelegalno oružje očito postaje sve veći problem? Dakle, ono je odavno problem u Bosni i Hercegovini i mi smo nakon događaja u Srbiji prije nekih mjesec dana, dakle, proveli jednu široku akciju, kampanju da provjerimo na koji način prije svega se drži legalno naoružanje, legalni imaoci naoružanja, kako ga skladište, da li ga drže na način koji je propisan da do njega ne mogu doći neovlaštene osobe, posebno djece, jer vidjeli smo da je sredstvo izvršenja i u Srbiji bilo naoružanje koje je bilo legalno, ali ga je neovlaštena osoba iskoristila, učinila što je učinila. I mi smo u jednom skoro hiljadu, nekoliko stotina, blizu hiljadu, dakle uzorak je bio blizu hiljadu provjera, utvrdili da zaista oni koji imaju naoružanje, imaju dozvole, odgovorno postupaju s tim. Naoružanje nije jeftino i svi oni koji dobiju dozvolu i propis za dobivanje dozvola su pooštreni, se odgovorno ponašaju. Ali očito ovaj slučaj pokazuje da i legalno naoružanje koje je do prije nekoliko godina bilo legalno u ovoj porodici može postati nelegalno i može postati predmet izvršenja teških krivičnih djela. Ovdje je dakle djed od ovog djeteta imao dozvolu za naoružanje, nakon njegove smrti to naoružanje nije vraćeno nadležnoj policijskoj upravi do okončanja ostavinske rasprave, ima kome će ono pripasti, i tu sigurno je dio odgovornosti na roditelju od ovog djeteta. Da. Određeni su pravci zajedničkog djelovanja, postupanja prema maloljetniku, što bi to konkretno trebalo značiti? Mi ovdje, dakle, zakon je propisao da kad su pitano djeca i maloljetnici, da prije svega nadležni tužioci za maloljetnike pa sudije za maloljetnike postupaju sa ovakvim osobama, i mi smo u jednoj neobičnoj situaciji s kojim se nismo susretali, i to je nešto novo i kako za nas, tako i za tužilaštvo. Dakle, ovo lice, neki mediji su prenijeli da ono uhapšeno, dakle nije uhapšeno, ono je stavljeno pod kontrolu, sačekan dolazak nadležnih tužilaca, odgovornih osoba iz Centra za socijalni rad, ljekara, da se obavi razgovor sa njim, i ono što je dakle dalje slijedi, to je u nadležnosti tužilaštva, ono mora biti upućeno u nadležnu ustanovu kako se procjenjuje njegovo psihičko stanje. Dakle, psihijatrijska ustanova je Klinički centar univerziteta u Tuzli, gdje bi on trebao da bude izvršen prvi pregled, i ako se ukaže potreba da bude isporučen nekoj drugoj ustanovi koja se bavi isključivo psihijatrijom maloljetnika, odnosno djece. I samo još na kraju vrlo kratko, imate li onda poruku za cjelokupnu javnost, zato što zaista do nas u svakom trenutku dopire niz drugačijih informacija? Ja ne znam o kojim informacijama govorite. U medijima se pojavilo da je danas bilo još privođenja na području grada Lukavca. Dakle, imamo, pojavile se informacije na društvenim mrežama i obavljeni su razgovori sa svim onima koji su slične namjere iskazali, pa i putem društvenih mreža. Ono što nama slijedi, dakle, sutra je sjednica vlade Tuzlanskog kantona koji će mi podnijeti prve informacije vladi iz svakog svog resora, obrazovanje, unutrašnji poslovi, rad, socijalna politika, i do sjednice skupštine koja će biti naredne sedmice ćemo pripremiti set mjera na koji način prevazići ovo stanje u našem društvu. Ministre, hvala vam velika. Hvala vama i pozdrav vašim gledaocima. Ja ću još samo na kraju reći da, evo, i potvrdit ću ovo što je ministar rekao, dječak koji je jutros pucao u svog nastavnika jeste odveden na kliniku za psihijatriju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. U narednih nekoliko dana vršit će se procjena njegovog psihozdravstvenog stanja. Na osnovu toga će biti donesena odluka hoće li se s njim postupati prema Zakonu o duševnim bolesnicima, ili ukoliko je on zdrav, hoće li se prema njemu postupati po Zakonu o maloljetnicima Federacije Bosne i Hercegovine. Toliko za ovo javljanje iz Lukavca.